To je baš ono ropstvo, pravom smislu riječi ropstvo. Tečaj švicarskog franka diktira život 16% hrvatskih građana. Andreja je zbog kredita iz 2006. pred bankrotom. Rata je narasla, kamata također, a njezina i suprugova plaća pala. Ovrhom banka uzima sva primanja. U ovom slučaju ne vrijedi 1/3. Tu ide sve. I mi smo ovršeni već od 10. mjeseca i od 10. mjeseca nemamo niti jednu jedinu kunu od plaće. Franak je na rekordnih 6,51 kuna.